su zvjerići. Opet došli su, to je baš cute, idemo s njima van. Zvuči kao super plan. Zvjerići su cute, sada vodite na put. Svrati u Konzum, popuni album. Lukava i mudra sam, svaku granu dobro znam. Kuću vrijedno gradim ja, svoju nosim posvuda. Lovim, trčim, vrčkam se, stalno ponavljam kre kre. Kako volim letjeti, nađi nas u prirodi. A sada svi Zvjerići su ljudi, sada vodite na put. Svrati u Konzum, popuni album. U prirodi je najbolje društvo. U Konzumu potraži nove zvjeriće i album sa sličicama. Konzum, vidimo se!